U redove tekvando kluba Banija Panda stiglo je novo pojačanje. Ugovor s klubom potpisala je Kristina Čerina, nositeljica titule svjetske kadetske prvakinje iz 2014. dok je lani na svjetskom juniorskom prvenstvu osvojila brončanu medalju. S Kristinom klub se nada da će rezultatski upotpuniti praznu juniorsku selekciju. Kristina Čerina aktualna je juniorska i mlađa seniorska prvakinja države. Natjecateljsku karijeru započela je prije 11 godina u tekvando klubu Marijan iz Splita, dok je od 2014. u reprezentativnom dresu. U karlovački klub došla je sa željom napredovanja u karijeri, a očekuje da će uz trenerski kadar i u ovoj godini nastaviti s dobrim rezultatima. Plan u 2017. godini mi je osvojiti medalju na europskom juniorskom prvenstvu koja će se održati krajem godine na Cipru. Cilj mi je i osvojiti, obraniti titulu državne juniorske prvakinje i osvojiti medalju na seniorskom državnom prvenstvu i također nastup na svim ostalim G1 turnirima i medalja ako Bog da. Potpisivanjem ovog ugovora zadovoljni su i u klubu u kojem su uvjereni da će s Kristinom ostvariti rezultate koji nedostaju. Znamo da smo imali izuzetno velike rezultate u svim konkurencijama kadetskoj, gdje smo bili prvaci Hrvatske, u juniorskoj, gdje smo također bili prvaci Hrvatske. U seniorskoj kategoriji imali smo četvrto mjesto. Ove godine smo osvojili i drugo mjesto u kategoriji do 21. godine. Jednostavno sa mladom ovom Kristinom smatramo da uz ove naše perjanice kluba imamo mogućnosti i želje, odnosno to nam je plan, da ostvojimo i prvenstvo, seniorsko prvenstvo Hrvatske, da li ove godine, da li sljedeće, ali u biti plan nam je i da tu svoju želju konačno i mi ostvarimo. Do sada su, kaže predsjednik, radili na brojnosti kluba, a sada, kada su to postigli, više će se raditi na kvaliteti. Inače, Kristina je u klub stigla na zahtjev glavnog trenera Nevena Trbojevića. Zato što u juniorskoj selekciji sad imamo jednu rupu u generacijama i ona će nam pomoći tu da nastavimo i dalje sa lijepim rezultatima koje smo do sad postizali. Kristina će se pridružiti treninzima ostalih natjecateljica kako bi bila što spremnija za novu sezonu u novom klubu koji od 2011. godine kontinuirano uspješno nastupa na svjetskim i europskim prvenstvima.